Poštovane kolegice i kolege, poštovana državna odvjetnice, jedna od stvari koju treba priznati našoj korupcijskoj hobotnici jest da zna prepoznati dobro trendove, tu su vrlo brzi, često puno brži i od zakonodavca, pa tako primjerice najveći dio afera vezanih uz političku korupciju, barem onih najvećih koje imamo u posljednje vrijeme, je vezan uz dva top procesa na razini EU, nešto što se zovu buzzwords, ono riječi koje uđu u modu pa se njima označava sve što se događa, a to su digitalizacija i zelena transformacija. Naša korupcijska hobotnica jako brzo je naučila kako može drmat ne samo novce iz državnog proračuna, nego i novce iz europskih fondova namijenjenih famoznoj digitalizaciji. Pa recimo kod digitalizacije, osim što imamo ovaj slučaj softver sa 13 milijuna kuna u kojem je optužena Gabrijela Žalac kao bivša ministrica i dosadašnji ravnatelj SAFU-a gospodin Petric, postoji i ovaj slučaj koji sam vam već spomenula, a to je slučaj centra dijeljenih usluga koji je kudikamo financijski veći. Radi se o 360 milijuna kuna za koje zapravo ne znamo da li će biti opravdani trošak i ono što je do sada potrošeno iz razloga što je evidentno da je i tu bilo pogodovanja pri natječajima. Osim digitalizacije, naša korupcijska hobotnica itekako je otkrila i zelenu transformaciju. Obnovljivi izvori energije, i sad to je područje koje pratim jer predsjedam odborom za okoliš, obnovljivi izvori energije su postali zlatna koka za izvlačenje i državnog novca putem subvencija, ali isto tako novaca iz Europske unije. Pa tako tu jedan od ključnih slučajeva koji imamo, koji je DORH ipak uspio dovesti do optužnice, vjerujemo, jel, i da će imati neki pravosudni epilog, a to je slučaj Krš-Pađene. Međutim, ajmo malo pogledati taj slučaj Krš-Pađene. Gdje je on stao? On je stao na Josipi Rimac. Ko će na kraju odgovarati za Krš-Pađene? Odgovarat će Josipa Rimac. Odgovarat će jer si je tamo ušičarila da joj se neki stan sredi za te novce, pogodovala je investitoru, ali ko normalan u ovoj zemlji vjeruje da je cijelu tu operaciju izvela Josipa Rimac i da ju je izvela bez znanja nadležnih ministara? Moram reći da mi je malo čudno da baš svaki puta kada izvidi dođu i mogli bi pokazati da su takozvani živi ministri, dakle oni koji su sada upleteni u neku aferu, da dođe do puknuća mjera. Evo, pukle su mjeri u slučaju Rimac, saznala je da je bubica u autu, pucaju i u nekim drugim slučajevima. Bilo bi zapravo zanimljivo od vas danas ovdje čuti koliko puta vam se dogodilo da ove godine samo, ili prošle, ako već izvještaj za prošlu, da mjere pucaju u slučajevima političke korupcije. Dakle, da neko nekome dojavi da je pod mjerama. Dakle, za Krš-Pađene će odgovarati Josipa Rimac, a ja se živo pitam da li vi možda imate informaciju koliko puta se ministar Ćorić našao sa tim investitorom. Da li se baš uvijek nalazio s njim u prostorijama ministarstva ili i negdje drugdje? Da li je ministar Marić također putem sastanaka i tako dalje na bilo koji način pogodovao da se taj posao sa tom investicijom izvede, ili će Josipa Rimac biti ono što bi zapravo mogla postati i ravnateljica USKOK-a, a to je žrtveno janje da bi se pokrilo sve one druge veće face u cijelim tim aferama. Osim Krš-Pađena imamo tu i slučaj prve geotermalne elektrane Cigleni, gospodina Jurilja, zbog kojeg evidentno će i Hrvatska biti od strane turskih investitora tužena i međunarodno, iz razloga što mu se također očigledno pogodovalo i nije se procesuirao slučaj vrlo mutnog izgurivanja turskih investitora iz cijele te priče.
ništa od toga, od svih tih krupnih korupcijskih slučajeva, korupcijske hobotnice danas ovdje nismo čuli i nismo čuli koja je taktika DORH-a da se takvi slučajevi zaista da imaju sudski epilog. Morate me zaustaviti.